Dragi učenici, lijep pozdrav! Danas ćemo vidjeti kako koordinatni sustav možemo iskoristiti za računanje udaljenosti između dva grada. Pogledajmo zadatak. Smjestimo kartu u koordinatni sustav. Odredimo koordinate, barem dva grada. Izračunajmo udaljenosti između odabranih točaka za te gradove. I uz dani omjer na karti odredimo približnu zračnu udaljenost između tih gradova. No prije nego što vidimo kako to možemo uraditi, ponovimo formule koje će nam pomoći pri računanju udaljenosti, polovišta dužine, odnosno površine trokuta zadane s tri točke u koordinatnom sustavu. A sada pogledajmo moguće rješenje. Smjestili smo u GeoGebru kartu u koordinatni sustav. Uočite po legendi na karti da nam je jedna jedinica jednaka 20 km u stvarnosti. Dakle, ovdje smo odabrali tri grada, Zagreb, Rijeku i Rab. Smjestili smo točke otprilike na mjesto gdje se nalaze na karti i da, dobili smo koordinate. Izračunajte udaljenosti između tih dobivenih točaka i provjerite svoje rješenje u GeoGebri. GeoGebra nam je dala rješenje. Sada možemo te vrijednosti koje smo dobili u koordinatnom sustavu pomnožiti sa 20, s obzirom da nam je jedna jedinica jednaka 20 km i možemo zaključiti koliko je otprilike zračna udaljenost između svaka dva grada. Provjerite je li ovaj trokut pravokutan. Prisjetite se na koje je sve moguće načine dokazati da je trokut pravokutan. Kao dodatni izazov možete izračunati koordinate polovišta danih dužina, odnosno pronaći na karti mjesto koje je podjednako udaljeno između dva promatrana mjesta. Koristite se ili Google Maps ili nekom aplikacijom na mobitelu. Izračunajte površinu dijela koji je određen s ove tri točke, odnosno s ova tri grada. Ovdje vidite rješenje dobiveno pomoću GeoGebre. Dakle, iskoristite GeoGebru da bi možda još preciznije dobili udaljenosti između gradova, a GeoGebra vam je na sljedećoj poveznici. Dakle, ovu GeoGebru možete iskoristiti i za neki novi projektni zadatak ili za igru Najprecizniji prst. Odaberite dva grada i organizirajte natjecanje tko će odrediti najpreciznije koordinate točaka kako bi dobili udaljenost između dva grada najbližu onoj koju vam daje neki web alat ili aplikacija za računanje udaljenosti između dva grada. Dakle, ugodnu zabavnu igru, odnosno puno uspjeha u traženju nekih novih projektnih zadataka ili igara pomoću ove GeoGebre. Lijepi pozdrav!